Nakon burnog izlaganja, studija utjecaja na okoliš za spornu trasu brze ceste predstavljena je i u Župi Dubrovačkoj s posebnim naglaskom utjecaja ceste na područje Župe. Studija je ukratko predstavljena, a građani su ponovno postavljali niz pitanja. Zašto je studija ova koju sada imamo počinjena samo jedna varijanta? Da je ova cesta bolja koja sve uništava. Varijanta V1B je u koliziji sa prostornim planom općine Župa Dubrovačka. Zašto ona nije uopće uzeta u obzir, nego se nameće nešto što će nam podijeliti Župu na to ili čak na 6 dijelova. Ta će varijanta biti unesena u naš plan, jer naš plan mora biti u skladu sa županijskim planom. Da ja ću pažnju posjetiti utjecaj na kulturna dobra na području Župe Dubrovačke. Neće trpiti višegodišnja iscrpna arheološka istraživanja koji ti lokaliteti zaslužuju, gospodo. Dobro. Jupe, zanimarujete koliki će utjecaj imati na krajolik? Znači, utjecaj na prostor u centralnoj Župi je na spojnoj cesti za kilometar i po duže trase sigurno veći nego spojne ceste po varijanti koja je niža. O utjecaju na okoliš nemate komparacije. Prema tome, kako ja mogu znati da je to najljepše? Pa zar ne bi trebali spojne ceste ići na način da se maksimalno povezuju sa postojećim cestama u okolju? Ne treba nam nego jedna jedina spojna cesta u Župi. Samo jedna jedina. Nju i onako niko neće koristiti. Župa neće ići, Župe koje idu u Zagreb. Jedna jedina cesta za one koji se hoće popeti na visinu i idu prema Splitu ili idu negdje dalje. Raspravi su nazočili i predstavnici županije na čelu sa županom Nikolom Dobroslavićem. Stanovnici ponovno ističu, cesta jest potrebna, ali ne pod svaku cijenu i ukoliko će trajno narušiti vizure i kvalitetu života. Na neka pitanja ponovno bez odgovora. Jer se suprotno uredbi o provedbi postupaka utjecaja zahvata na okoliš referira na samo jednu trasu koja je apsolutno neprihvatljiva i nama i prijateljima iz rijeke Dubrovačke. Žalosno. Ova lijepa naša država, žalostno krvi, žalostno mladosti, žalostno ruka, noga i vodnje. Za zaštitu prirode i ne znam čega prošli ovo, gdje ste iscrtali što ćete ljudima od zelenije površina učiniti, ljudima koji živu stoljećima na to zemlji, koji su dizali kamenje iz te zemlje koje ćete vi sad nasipima vrati nasip. Izgradnjom nove planirane ceste morate dobiti kvalitetu pristupačnost na njoj na što kvalitetnije i što veći dio prometa sa postojeće ceste pređe na novu planiranu cestu. Od ove studije koju ste danas ovdje predložili neće imati nitko od domaćeg stanovništva koristi. Imat će građevinski lobi kako to uvijek biva. Gradit će se stanovi urbane vile jer gospoda više nema gdje graditi po gradu Dubrovniku. To je činjenica. I zašto se sastaje općinsko vijeće kako već 14. juna kad je to zadnji dan za predaju nekih žalbi i slično? Prostite puno. Ne, da to ovako zaključu moja. Ali Kselija, nas zanima, gradonačelnik je jasno rekao da ne podržava ovu cestu. Vladih je ne. I bit će napravljen prijedlog zaključka koji ćete dobiti na vijeće. Općinsko vijeće trebalo bi se održati 14. rujna, što je ujedno i posljednji dan javne rasprave i mogućnosti podnošenja primjedbi i prijedloga.